Vi ste svjedoci, a mediji u medijskom ste svijetu, a javnost to prati. Dakle, mi smo bili u proteklih mjesec dana svjedoci huškanja od strane ovoga moskovskog čovjeka na Pantovčaku protiv prije svega zastupnika u Hrvatskom saboru, Hrvoja Zekanovića, koji je, kao što znate, optuživao da je počinio kazneno djelo, da ga treba uhapsiti i tako dalje. Radio jedan nevjerojatan pritisak na pravosudne institucije, osobito na državno odvjetništvo i policiju. Nakon toga je sada krenuo u istom tonu huškati i optuživati ministra u vladi, u ovom konkretnom slučaju ministra obrane Banožića, da i njega treba uhapsiti, da je kriminalac, da treba ići u zatvor i tako dalje. Dakle, to je jedan nedopušteni pritisak na tijela državnog progona, dakle na državno odvjetništvo, koje, koliko je meni poznato, niti na jedan, niti na drugi slučaj, u proteklih mjesec dana nisu reagirali. I točno, ja sam to namjerno zato i rekao, da sam digao telefon i nazvao glavnu državnu odvjetnicu, gospođu Hrvoj Šipek, da joj kažem, vi ste 4. lipnja 2020. kada sam ja tada kao predsjednik vlade, mjesec dana prije izbora, bio neki slučaj gdje je isto bio neko od HDZ-ovih članova ili optužen ili čak uhićen, ne mogu se točno sjetiti, rekao da očekujemo DORH, čiju neovisnost poštujem, da gledaju i neke druge dijelove Hrvatske, gdje postoje neki slučaj na nekim drugim strankama i nekim drugim pripadnicima nekih političkih stranaka, i DORH je na to reagirao odmah. Poslali su priopćenje. Sutradan. Ovdje mjesec dana moskovski čovjek na Pantovčaku, dakle proruski angažirani čovjek koji je hrvatski narod dao povjerenje, nažalost, huška na saborskog zastupnika i na ministra obrane.